Ja druže, ali to znači ti stegao rok. Postižeš rok. Ne kužim. Ja sljedeću jednu. Ja sam rekla, ima svoje stajalište. Dobro, što mora raditi? Ne to što moraš raditi, radi svak. Nego moga ti, može od tebe, čim tebe to uradi. Ne mora od tebi nešto uvješovat, Boga ti se kuži. Ne mora tebe nešto natrati, neko nešto što ti ne možeš. Ako je demokracija. Ali je uvijek demokracija duže. Ne moraš ti Boga jeba, od tebe uvjetuje, znači od tebe uvjetuje da si ti cijel. Znači, nisu više samostalno, ti određivaš na svojoj sudu. Šta bi mora to? Pa eto to, cijelo. Moralo on upravljati. Ja, druže, od tebe navodi da si ti cijel. Znači, ti si već, ako se cijepiš, ti si ispotpuno kao njihovo režim. Kužiš? Da. Znači, Kako će evo repraviti? a druže, Boga te, jesi ti cijel? Jesi? Ti si.